Zalazeći u daleku prošlost bosanskog podneblja, danas vas, poštovani gledatelji, vodimo u 15. stoljeće i podsjećamo na tužan život posljednje bosanske kraljice Katarine Kosače-Kotromanić. Iva Čulina. I 5 stoljeća nakon njezine smrti, u Bosni u kojoj je stolovala, humskoj zemlji Hercegovini, čije je korijene baštinila kao kći najmoćnijeg velikaša kraljevstva, priče o majčinskoj ljubavi i pomirbenoj dobroti Katarine Kosače-Kotromanić ne jenjavaju. Zbilja se isprepleće s legendama, jer nedostatno je povijesnih tragova, a kad kazivanjima o posljednjoj bosanskoj kraljici svjedoče majke, onda ona poprimaju još intenzivniji pečat tuge, jer je život posljednje bosanske kraljice obilježen gubitkom djece. Katarina Kosača-Kotromanić rođena je najvjerojatnije 1425. u Stjepangradu, starom gradu, današnjem Blagaju. Otac joj nosio titulu vojvode zemlje Hum, kojim je vladao iz Stjepangrada, ali nakon što ga je njemačko-rimski car Fridrik III. Imenovao hercogom, što na njemačkom znači vojvoda, Katarini je otac zemlju kojom je vladao preimenovao u svojoj diplomatsko-upravnoj korespondenciji iz Huma u Hercegovinu. Princezi Hercegovine Katarini otac je dugo birao pristala supruga, pa se za ono vrijeme Katarina udala relativno kasno, u 22. godini. Očev izbor na koji je Katarina pristala bio je bosanski princ Stjepan Tomaš Kotromanić, a ovim brakom dolazi do ujedinjenja Bosne i Hercegovine. Stjepan Tomaš Kotromanić postaje kraljem, a Katarina kraljicom. Stolovali su u kraljevskom gradu Bobovcu pokraj Kraljeve Sutjeske. Za kraljicu se veže opće poimanje dobrote, samozatajnosti i gotovo plahosti. Iz legendi se iščitava da je u svojoj tišini zarana nosila svojevrsnu koprenu tuge i iščekivanja patnje. Rado je odlazila među puk, poučavala bosanske žene šivanju, pletenju i kućanskim poslovima. Iskazivala je sućut, empatiju i bila duboko religiozna. Podupire širenje katoličke vjere te djelovanje Franjevaca u Bosni, podižući im crkve i samostane. Zabilježeno je da je imala izvrsne odnose i s djecom iz suprugova prvog braka. Kad je ovaj umro, prijestolje nasljeđuje njegov sin iz prva braka, koji je Katarinu priznao kraljicom majkom. Turska najezda na Bosnu 1463. u život Kotromanića donijeće nove vjetrove. Katarina se te godine, kad Bosansko kraljevstvo pada u ruke Osmanlija, zatiče u kraljevskoj utvrdi na brdu Kozlu iznad Fojnice. Odatle, u pratnji dvorskih službenika, odlazi u Konjic pa pješice u Ston kod Dubrovnika. Kad je izbjegla iz Fojnice sa svojim svitom i dvoje male djece, Katarinom i Šimunom, odnosno Zigismundom, prema savjetu drugih odlučila se izdvojiti iz kolone. Djecu je htjela zaštititi ako padne u ruke Osmanlija. Računala je da će odvesti samo nju, a da do djece u drugoj koloni neće doći. Dogodilo se međutim upravo suprotno. Ona je prebjegla, a djecu su Osmanlije oteli i odveli u Carigrad te islamizirali. U Dubrovniku pohranjuje mač svoga supruga u zavjet da se dade njezinu sinu kad se oslobodi turskog ropstva. Do kraja svog života kraljica Katarina vrijeme provodi u razdirućoj patnji, suzama i molitvama pod zaštitom pape Siksta IV. 5 dana prije smrti, ne dočekavši ispunjenje molitvi da joj se vrate djeca, papi i katoličkoj crkvi ostavlja Bosansko kraljevstvo ako se djeca ne oslobode i vrate ponovno katoličkoj crkvi. A ona Katarinu danas štuje kao blaženicu i među pukom uživa posebno mjesto, pa se žene Kraljeve Sutjeske i danas pokrivaju crnim rupcima u znak sjećanja i suosjećanja s kraljicom Tužna srca, jednom od najvećih žena u povijesti Bosne.